Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Jadran. Pogledajmo što smo danas za vas izdvojili. Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović održala sastanak s predsjednikom vlade Tihomirom Oreškovićem te predsjednikom Hrvatskog sabora Željkom Reinerom. Na izvanrednim lokalnim izborima u Vrgorcu HDZ s partnerima dobio 6 vijećničkih mjesta, baš kao i nezavisna lista mladih. Ispitom iz biologije jutro započela državna matura. Pokrenuta humanitarna akcija Krug prijateljstva s ciljem prikupljanja sredstava potrebnih za nabavu medicinske opreme splitske neurokirurgije. Sastanak Gospodarsko-socijalnog vijeća zakazan za jutros propao je zbog nedostatka kvoruma. Naime, na sastanku se nije pojavio dovoljan broj ministara kako bi formirali kvorum za donošenje odluka. U međuvremenu je održan sastanak državnog vrha kod predsjednice Grabar-Kitarović, ali i važan kulturno-politički događaj u Hrvatskom državnom arhivu. U prostoru Hrvatskog državnog arhiva otvorena je izložba pod nazivom Povijesna uloga Hrvatskog sabora u očuvanju hrvatske državnosti, povodom 25. godišnjice hrvatske neovisnosti. Namjera izložbe bila je ukazati na povijesnu ulogu Hrvatskog sabora u očuvanju hrvatske državnosti kroz minula stoljeća, a koja je svoju kulminaciju doživjela donošenjem ustavne odluke o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske 25. lipnja 1991. godine, kao i odlukom o raskidanju svih državnopravnih sveza s tadašnjom federacijom 8. listopada iste godine. Više stoljetna ustrajnost sabora u obrani hrvatskog suvereniteta i identiteta se na kraju isplatila na najveličanstveniji način. Okrunjena je proglašenjem Božićnog ustava i donošenjem odluka u demokratski izabranom višestranačkom saboru, kojima je Hrvatska konačno pod vodstvom svog prvog predsjednika dr. Franje Tuđmana ostvarila punu neovisnost i samostalnost, obranjenu krvlju i životima njenih građana u srbočetničkoj ponudi i strahovitom, neželjenom i nametnutom ratu, još jednom, nadajmo se, i posljednjem agresivnom nasrtaju na hrvatski suverenitet i identitet. Sama izložba koncipirana je u 4 cjeline. Prva je posvećena radu sabora u feudalno doba od 13. do 19. stoljeća. Druga se odnosi na rad sabora u takozvanom građanskom razdoblju od 1848. do 29. listopada 1918. godine. Treća faza je faza nakon Drugog svjetskog rata. Četvrta faza traje nakon konstituiranja višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. pa do danas, s težištem na 22. prosinca 1990. i donošenje Božićnog ustava, kao i 8. listopada 1991. godine i konačni razlaz s Jugoslavijom. Neposredno prije početka otvorenja izložbe ovdje u Državnom arhivu, predsjednik sabora Željko Reiner bio je skupa s predsjednikom vlade Tihomirom Oreškovićem kod predsjednice države na razgovoru. Kakve su reakcije, pogledajmo u nastavku priloga. Dakle, vrlo brzo će se donijeti konkretne političke odluke. Sada smo u razdoblju intenzivnih konzultacija i rasprava što je najbolje za Hrvatsku državu, što je najbolje za demokraciju i što je najbolje za stabilnost i politički život. I kada se donesu te odluke, javnost će o tome biti izvještena. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović ovaj tjedan odgodila je sve svoje međunarodne obaveze i putovanje koje je bilo već pripremljeno u Litvu. Predsjednica ostaje u zemlji kako bi nadgledala političku situaciju u zemlji. Predsjednica je zapravo jedan od onih ključnih faktora stabilnosti da bi zapravo sustav u zemlji funkcionirao. Sama predsjednica je rekla da ne postoji sigurnosna ugrozba zemlje u ovom trenutku, a i da situacija nije toliko dramatična u političkom smislu, no svejedno odluka predsjednice da ostane u zemlji i da odgodi se ostale obaveze ipak daje nekakav signal da situacija možda i je dramatičnija nego što se to na prvi pogled čini. U svakom slučaju, rasplet ove političke drame očekuje se u danima koji su ispred nas. Za vijesti televizije Jadran ispred Državnog arhiva.
Jučer su u Vrgorcu održani ponovljeni izbori za članove gradskog vijeća i gradonačelnika. Kako niti jedan kandidat od tri prijavljena nije dobio dovoljan broj glasova, slijedi drugi krug, gdje će snage odmjeriti kandidatkinja Domoljubne koalicije i kandidat Nezavisne liste mladih. Vrgorčani će ipak još jednom na izbore. Jučerašnji nisu dali konačan odgovor tko će biti čelnik Tinova grada, odnosno gradonačelnik. Kandidat Domoljubne koalicije koju predvodi HDZ, doktorica Nada Jelavić, osvojila je najveći broj glasova, ali ne i dovoljan da bi postala gradonačelnicom. Ona će zajedno sa čelnikom Nezavisne liste mladih Antom Pranićem 19. ovog mjeseca okršaj u drugi krug. Inače, Domoljubna koalicija dobila je u gradskom vijeću 6 mandata i samo 3 glasa nedostajali su im za 7. mandat. Isto mandata imaju i mladi, te 3 SDP-ovi kandidati. Sve u svemu čini se da se bitno nije promijenilo raspoloženje glasača u Vrgorcu, iako mladi likuju, jer kako kažu imaju 518 glasova više nego na prošlim izborima, dok se u Domoljubnoj koaliciji nadaju sigurnoj pobjedi svoje kandidatkinje u drugom krugu. Ipak, odlučujuću riječ imat će glasači SDP-a, ali i oni koji su apstinirali od ovih izbora. Treba istaknuti i današnje komentare po Vrgorcu gdje se priča o tome kako se u izbore u Vrgorcu neposredno uključio i ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić svojim pozivom građanima koji ne žive u Vrgorcu, a imaju tu prebivalište, da ne izlaze na izbore. Uostalom, i pojačana kontrola na granici sa Bosnom i Hercegovinom tijekom cijelog jučerašnjeg izbornog dana ide u prilog tome. Kako vidimo već duže, Hrvatska je u političkom kaosu. Vlada kao ovakva ne funkcionira. U krizi je. Pitanje je mogu li HDZ i MOST zajedno. Žele li zajedničku vlast? Vlada ovakvog sastava odašilje poruku nestabilnosti. Do nekih promjena činjenica je treba doći. Hoće li ova vlada opstati i ići u preslagivanje ili nam se smiješe novi izbori, još ne znamo. Ali evo što u aktualnoj političkoj situaciji misle Spličanke i Spličani. Sve je počelo kada je predsjednik oporbenih socijaldemokrata Zoran Milanović i njegova stranka pokrenula proceduru opoziva prvog potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka, kako bi se utvrdilo je li on u sukobu interesa zbog poslovnog odnosa tvrtki njegove supruge, Ane Karamarko i prijatelja Josipa Petrovića, savjetnika mađarske naftne kompanije MOL. Od tada je pokrenut postupak protiv Karamarka i čeka se odluka povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Potpredsjednik vlade Božo Petrov želi da vlada opstane, ali ne pod bilo koju cijenu. Među njegovim izjavama je i ona kako je spreman dati ostavku ako opoziv Karamarka ne prođe, jer kako je kazao, pojedinac ne može biti iznad države. Mišljenja građana su ipak podijeljena. Jeste za opoziv Karamarka? Jesam, apsolutno. To nije u redu. On bi trebao stupiti za interese Hrvatske. Pa jesam, jer se već vidi da to ide, u stvari država je strmoglavljiva, jer od njega mislim da nema koristi nikakve. Za našu državu, za naš narod bi bilo bolje da ostavku i da krenu s Božjim putem i da bude Hrvatskoj bolje. Izbacio bi ovako. Mislim da dok ne utvrdi ova komisija za sukob interesa, da nema uopće povoda to komentirati kao nešto. Neka istraže tijela koja su za to zadužena, mislim, apsolutno podrška gospodinu Karamarku. Trebamo davno sa lista predsjednika HDZ-a i potpredsjednika vlade. Da je imalo pameta i morala. To bi ostavio Saboru, neko odluči. Međutim, nije sam Karamarko kriv. Neka se provjeri što je Milanović sa Milanovićem i njegovim bratom bilo. Pa niko nije tražio opoziv njega kao predsjednika premijera vlade. Prema tome, svi nek preispitaju sebe i neka pošteno iziđu pred narod. To je jedina prava stvar. Sve ostalo je negativno. A on mi je najnesimpatičniji političar u državi. On vodi računa o sebi i svome, a drugomu nije ništa, ni bitno, niti mu je važno. On samo se zaklinje za Hrvatsku, a radi samo i isključivo za sebe, kao i dobar dio političara u našoj jadnoj Hrvatskoj. Želili smo je ko Boga, ali ovakve ne, Bože sačuvaj.
A čujte, ne znam detalje, znam da situacija za njega nije dobra. I mislim da ako bude glasanje u parlamentu, da neće baš biti povoljno za njega. Podsjetimo kako je na telefonskoj sjednici održanoj 27. svibnja vlada dala potporu za ostanak Tomislava Karamarka, dok je svih 6 MOST-ovih ministara glasalo za opoziv. Afera poznata kao konzultantica dala je velik teret na vladu. Odnosi između Karamarka i Petrova sve su samo ne bajni i zajednički. Vrhunac svega je bila redovna sjednica vlade koja je trebala biti održana drugog dana lipnja, ali je otkazana jer je predsjednik vlade Tihomir Orešković morao na hitan sastanak s kolegama iz SOA-e, no razlog sastanka do danas nije otkrio. Na izvanrednoj konferenciji za medije u petak Orešković je zatražio od obojice svojih potpredsjednika i Karamarka i Petrova da daju ostavke jer su postali prevelik uteg za vladu. Karamarko je samo nekoliko sati nakon kazao kako ostavku ne može prihvatiti jer je HDZ pobjednička stranka sa najviše zastupnika u Saboru i 800.000 glasova podrške građana, dok gospodin Orešković je imao potporu 76 ljudi u Hrvatskom saboru. Na političkoj sceni vlada prava, pa čak i do sada neviđena politička scena. No kako bi ona trebala završiti, upitali smo one koji se ipak ona najviše tiče, birače. Ne bi trebala pasti. Samo treba u malo ugla ostaviti i smisliti sve aparatiće i vlada treba ići dalje. Mislim da ne bi trebala pasti vlada i mišljenja sam da bi trebao ostati HDZ na vlasti u svakom slučaju. Pa to od početka nije funkcioniralo kako treba. Od početka se vidjelo da to ne može ići, da su to dva različita svijeta, ako ništa, u toj koaliciji. Znači, za nove ste izbore? Apsolutno. Da nije meni bitno, HDZ, SDP, pa ni ljudima, svima, ja mislim koliko vidi. Ko će biti na vlasti? Ali da nas vodi idu ka boljitku. A mi, kako je pokopan Franjo Tuđman, teži i sve teži život. Nek narod kaže što misli. Kaže, košta će nas milijardu kuna, pa sve nas je dosta koštalo. Sve nas je dosta koštalo, sve je dosta pucalo po narodu, pa pregrmit će narod i ovo. Ali ovo je dosad što se pokazalo neponošljivo. Ma, znate šta, sve mi je tako žalosno i tužno, a nadali smo se svemu najboljemu i sad odjednom takve problemi di se nismo uopće nadali, eto. I željela bi da se dogovore, novi izbori mislim da ne rješavaju apsolutno ništa. Ne znam šta bi rekla, pametno, neka najbolje da oba dva i daju ostavku i da to se riješi na takav način. Pa općenito mislim, s obzirom na situaciju, da će ipak doći do novih izbora u 9. mjesecu. Mislim da je to, da to trenutno tome naginju sad u ovom trenutku svi. Pa slušajte, ja bi bio zadovoljan bilo, je li ovo ili ono, samo neka bude našom narodu bolje. A mi kako državu imamo, mogli bi živjeti kao lordovi. A ovako jadni, vidite sami na čemu smo. Najbolje za Hrvatsku, treba gledati nacionalni interes, najbolje za Hrvatsku da dođe novi izbor. A hoće li se nešto bitno dogoditi i kako će se razviti aktualna politička situacija, za sada vjerojatno ne zna nitko, pa čak ni glavni akteri ove priče. Jedno je sigurno, za dobrobit građana Republike Hrvatske i za bolju Hrvatsku rješenje se ubrzo mora pronaći. Državna matura u ljetnom roku ove školske godine počela je jutros u 9 sati ispitom iz biologije, a nastavila se u 14 sati ispitom iz vjeronauka. Ispiti državne mature će trajati do 27. lipnja, kada će se polagati ispit iz glazbene umjetnosti, a za polaganje državne mature prijavilo se ukupno 39.600 učenika iz cijele Hrvatske. Za 13.286 učenika gimnazije i 19.313 učenika strukovnih škola jutros je započelo najstresnije razdoblje – ispiti državne mature. Prvi od obveznih predmeta koji se piše je hrvatski 14. lipnja, a sve završava u ljetnom roku 27. lipnja izbornim predmetom glazbena umjetnost. Za fiziku ih se odlučilo najviše, čak 9.906 učenika, a tradicionalno među najtraženijim izbornim predmetima je politika i gospodarstvo, koju piše 6.900
990 učenika. Objava rezultata planirana je za 13. srpnja, a rok za prigovore će trajati naredna dva dana od objave rezultata, čija će konačna objava biti 18. a podjela svjedodžbi 21. srpnja. Svi se nadaju da će državna matura proći profesionalno i bez neželjenih događaja. Poučeni prošlogodišnjim događajima, krađom ispitnih materijala i objavom na društvenim mrežama, Nacionalni centar je angažirao i dodatne službe. Zamoljena je i policija da pojača ophodnje oko škola. Ove godine uvedena su i stroža pravila za sve one koje se ulovi u prepisivanju. 2 godine ne mogu izaći na državnu maturu. Financijska agencija FINA objavila je podatke o prihodima i rashodima poslovnih subjekata za prošlu godinu. Trend porasta prihoda i dobiti u prošloj godini bio je prisutan ne samo u Dalmaciji, već u cijeloj zemlji. Koliko su Dalmatinci uprihodili, koja je Dalmatinska županija i ovu godinu gubitnik, saznajte u prilogu pred nama. 2015. godinu dalmatinski poduzetnici poslovali su pozitivno za razliku od dvije prethodne godine. Poduzetnici iz 4 dalmatinske županije tako su ostvarili ukupnu dobit od 958,9 milijuna kuna. Najveću dobit ostvarili su poduzetnici iz Splitsko-dalmatinske županije koji su ostvarili dobit u iznosu od 824,75 milijuna kuna. Slijede zadarski poduzetnici sa gotovo 241 milijun kuna dobiti, a potom i poduzetnici iz najjužnije hrvatske županije sa dobiti od 119,7 milijuna kuna. Nažalost, u gubitku je završila Šibensko-kninska županija koja je u minusu 226 milijuna kuna. Godinu dana prije ovih rezultata među gubitašima su bile sve dalmatinske županije, izuzevši Splitsko-dalmatinsku, no u međuvremenu svoje poslovanje su iz minusa uspjeli izvući poduzetnici iz Dubrovačko-neretvanske i Zadarske županije. Što se tiče samih prihoda, dalmatinski poduzetnici gotovo su uprihodili 68 milijardi kuna, od čega Šibensko-kninski najmanje 5,4 milijardi kuna, Dubrovačko-neretvanski 9,4 milijarde kuna, Zadarski 3 milijarde kuna više, dok su Splitsko-dalmatinski poduzetnici uprihodili čak 40,5 milijardi kuna. Splitsko-dalmatinska županija ima i najveći broj poduzetnika, njih čak 11.957, što je više od ukupno sve tri preostale dalmatinske županije, od kojih se ističe Dubrovačko-neretvanska sa 3.705 poduzetnika, potom Zadarska sa 3.597 te Šibensko-kninska sa 2.052 poduzetnika. Trend porasta prihoda i dobiti u prošloj godini bio je prisutan ne samo u Dalmaciji, već u cijeloj zemlji. Tako su prema FINA-inim podacima svi poduzetnici, isključujući banke, osiguravaju društva i druge financijske institucije, imali više od 17 milijardi kuna neto dobiti, što je dvostruko više od prethodne godine. U 2015. godini poduzetnici su zaposlili i gotovo 30 tisuća ljudi više, a izvezli su trgovinske robe više od 10 milijardi kuna nego što su uvezli. 21. listopad prošle godine datum je koji će se u splitskom KBC-u dugo pamtiti. Te je srijede na odjelu za neurokirurgiju zbog dotrajalih električnih instalacija izbio požar koji je iza sebe ostavio golemu materijalnu štetu. Jedinica za intenzivnu njegu tog odjela do danas nije obnovljena, pa je tim povodom pokrenuta humanitarna akcija pod nazivom Krug prijateljstva s ciljem prikupljanjem sredstava potrebnih za nabavu medicinske opreme. U trenucima izbijanja požara u prostoru intenzivne jedinice ležalo je 9 nepokretnih pacijenata koji su od gustog crnog dima i vatre spašeni zahvaljujući samo staloženoj i brzoj reakciji osoblja. 8 mjeseci kasnije pomoć je potrebna upravo tom osoblju jer se jedinica intenzivne njege, njihov radni prostor, do danas nije obnovio. Nažalost, evo vidite i sami, požar se desio u listopadu prošle godine, mi smo u lipnju 2016. ništa se nažalost nije dogodilo. Upozoravali smo i nadležne u našoj kući i u resornom ministarstvu. Mi ćemo i dalje upozoravati i dalje raditi sve što mi možemo da pomognemo, ali bez pomoći, dakle, našeg ministarstva to jednostavno neće biti moguće. 5 pacijenata koji bi inače bili smješteni u ovom prostoru jedinice intenzivne njege trenutno je smješteno u 2 odjelne sobe. Nedostatak kreveta tako je trenutni najveći problem odjela za neurokirurgiju, a stanje se dodatno pogoršava i s početkom ljetnih vrućina i turističke sezone kada je pritisak na osoblje zbog povećanih ozljeda znatno veći. Pacijenti koji bi se u normalnim okolnostima liječili ovdje u našoj intenzivnoj jedinici sada se liječe u 2 odjelne sobe koje su priručno ili adaptirane su u ovom trenutku i one zapravo predstavljaju prostor intenzivne jedinice.
Prostor je potpuno neuvjetan, ali u ovoj situaciji to je jedino moguće rješenje. Dobro ste rekli, dolazi ljeto i povećan je pritisak na naš odjel, imamo povećan broj turista. Već sad je teška situacija i odjel nam je prepunjen, a dolaskom ljeta postaće još teže. Ovdje izgleda kao ratno stanje, ali nimalo nije lijepo ni na odjelu u tom malom prostoru gdje inače borave 2 do 3 bolesnika, sada borave 5 bolesnika. Tu su i respiratori, strojevi za umjetnu ventilaciju i teško nepokretni bolesnici koji zbilja trebaju 24-satnu skrb i sestru u tom prostoru. Klima uređaj ne radi jer ga nemamo, to znači užasne vrućine će sad započeti, tako da će biti još gore tim bolesnicima i smanjen prostor. Nemamo adekvatan prostor koji bi trebao da bude za te bolesnike. Doktor Ledenko ističe kako unatoč teškim uvjetima rada svi na odjelu neurokirurgije Splitskog KBC-a neumorno rade i snalaze se onako kako najbolje mogu. Rad nam je izrazito otežan, ali samo zahvaljujući velikom angažmanu moje ekipe iz Zavoda za neurokirurgiju mi nismo u nijednom trenutku prekinuli radni proces, niti mi to možemo. Intenzivna je ovdje izgorila do temelja. Uništene su skupe instalacije, a za potpunu obnovu treba će oko 200.000 eura. Nedostižan iznos bez pomoći izvana. Na računu KBC-a Split za sada je 650.000 kuna od osiguranja štete od požara. No kako bi građevinski radovi krenuli i kako bi se jedinica potpuno obnovila, potrebno je puno više. Stoga su Rotari klubovi Solin, Kaštela i Split u suradnji s odjelom neurokirurgije pokrenuli humanitarnu akciju kojom bi se prikupila najnužnija oprema, 29 specijalnih rehabilitacijskih kreveta, oprema za praćenje vitalnih znakova života i uređaj za stereotaksiju. Za sada je prikupljeno oko 200.000 kuna, a za kupnju te opreme trebalo bi još toliko. U akciju se mogu uključiti svi jer ne postoje mali iznosi. Dakle, za kraj bih htio poručiti vašim gledateljima i zamoliti još jednom sve ljude dobre volje koji su u mogućnosti da nam pomognu u ovoj našoj humanitarnoj akciji. Sav ovaj novac biti će pažljivo utrošen za opremanje Zavoda za neurokirurgiju. Sad nam pomoć zbilja treba. Sve potrebne informacije o obnovi odjela za neurokirurgiju kao i ovoj humanitarnoj akciji, donacijama i dosad prikupljenim sredstvima mogu se pronaći na službenim stranicama Kliničkog bolničkog centra Split. Odjel na kojem se za život bore najteži pacijenti i osoblje koje te živote spašava, nedopustivo je ostaviti na cjedilu. Povodom Svjetskog dana zaštite okoliša u Botaničkom vrtu osnovne škole Ostrog u Kaštel Lukšiću obilježena je 40. godišnjica ovog u Hrvatskoj jedinstvenog školskog vrta, a 25 godina djelovanja obilježila je i udruga Lijepa naša Kaštela. U osnovnoj školi Ostrog održana je mala svečanost u društvu prijatelja i suradnika ekološke udruge na čelu s inicijatoricom i voditeljicom projekta izgradnje i uređenja botaničkog vrta Ivnom Bućan. Prisjetila se samih početaka ideje o uređenju botaničkog vrta u dvorištu osnovne škole, jedinog vrta takve vrste u Hrvatskoj. To je bilo prije 40 godina. Uselili smo i odmah smo počeli uređivati vrt. Nismo imali ni znanja, ni iskustva. Da smo znali šta nas čeka, koliko treba znat, možda se ne bi ni usudili u ovo krenuti. Ali eto, ljubav, ja reći, je slijepa i pobjedi sve. Evo i tako do današnjeg dana uspijevamo ga održati, stalno obogaćivati. A specifičnost mu je, pored edukativne, i ta što je to za sada poznat kao jedini školski botanički vrt. Naravno, botanički vrt ima mnogo u svijetu i lijepih i ljepših i većih, ali ovo je jedini koji opstaje oko jedne škole. 15 godina nakon uređenja vrta nikle su mnoge ideje poput osnivanja ekološke udruge Lijepa naša Kaštela, pokrenut je potom praznik cvijeća kao i natjecanje za najljepši školski vrt. Posebnost školskog botaničkog vrta u Kaštelu Lukšiću je saznanje da već 40 godina 1500 biljaka i kaštelanski osnovci rastu zajedno. Ja ću istaknuti možda jedine na Jadranu, tu imamo 2 primjerka sekvoje koje će biti najviše stablo i sada su već najveće stablo u ovom vrtu. Naravno imamo ginko
koji je preživio Hirošimu, dakle jednu vrlo otpornu biljku. Imamo kamforovo drvo za koje su nam rekli da nam neće ovdje uspjeti, da je troska, međutim došao je ogromnih je dimenzija, endeme sa Tajvana, sa Tajlanda. Vrt je živi organizam i on se iz dana u dan mijenja, stoga je potrebno voditi strogu evidenciju o biljnim vrstama i pratiti njihov razvoj. Najveću opasnost, ističe ekologinja Bučan, predstavljaju invazivne vrste. To su biljke velike biološke snage koje su opasne jer postaju dominantne budući da nemaju prirodnih neprijatelja. Ističe kako su se Kaštela mnogo promijenila na bolje zadnjih godina po pitanju ekološke osviještenosti. Djeca su bi najprije naučila da ne smiju ući u more i tako dalje. Međutim, danas ta zagađivačka industrija je dosta zagađena, teren je dosta očišćen, more je ozdravilo. Ja sam prije 2 godine u moru našla perisku i bila sam najsretnija kao dokaz da je more čisto. Međutim, moramo spomenuti i to da nam ta opasnost i dalje prijeti. Ekologinja Ivna Bučan je naglasila sjajnu suradnju s aktualnom gradskom vlašću na čelu s gradonačelnikom Ivanom Udovičićem, kojemu je dodijelila epitet Zeleni gradonačelnik. Bila je planirana plinska centrala u Jugovinilu za Dalmaciju, zatim pristanište za kruzera koji bi ovaj zaljev sa onim ogromnim, znate, i pristaništem i prometom isto tako jako zagadio. Zatim, Split je još jedan poklon htio dati Kaštelima, a to je da tupinolomi kaštelanski i solinski postaju Karepovac. Dakle, puno tih napada je bilo na Kaštela, ali evo, zahvaljujući gradskoj upravi, evo upravo je gradonačelnik Udovičić stigao, kojega ja zovem Zeleni i kojemu možemo zahvaliti za brojne parkove i vrtove u Kaštelima. Kroz svojih 25 godina djelovanja udruga Lijepa naša je pisanjem pisama, svojim mišljenjima i stavovima sudjelovala u zaustavljanju opasnih projekata za okoliš, poput izgradnje termoelektrane na Čiovu i ostalih projekata koji su planirani u blizini Kaštelanskog zaljeva. U Sinju je održana 6. pustolovna utrka Cetina Adventure u organizaciji stoimenog kluba avanturističkih sportova. Pobjednički tim su Stare Poete u sastavu Duje Lešić i Ante Pešić. Protekle subote u Sinju održana je 6. pustolovna utrka Cetina Adventure u organizaciji kluba avanturističkih sportova Cetina iz Sinja uz potporu turističke zajednice grada Sinja, grada Sinja i turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Ove godine je sudjelovalo je 30 natjecatelja, njih 15 timova po 2 člana koji su startali ispred doma mladih u 8 sati ujutro u Sinju. Iznimno zahtjevna ruta duga 120 km sastojala se od 4 discipline. Brdsko trčanje s orijentacijom u duljini od 40 km. Kretanje u kanjonu s plivanjem i skokovima u vodu od 6 km. Vožnja brdskog bicikla 50 km i veslanje kajaka 25 km. Cilj utrke u potpunosti je postignut u nepredvidivim vremenskim i prirodnim uvjetima, savladavanjem prirodnih prepreka i nametnutih izazova. Ova utrka pridonosi obogaćivanju sportskih, turističkih i zabavnih sadržaja za djecu, mlade i odraste u turističkim destinacijama Cetinske krajine. Pobjednički timovi su prvo mjesto Stare Poete, Denis Lešić i Ante Pešić, drugo mjesto Klub Play Vedran Ugrin i Ivan Grčić i treće mjesto Tendi Team Ivan Milanović i Igor Levatić. U sklopu pustolovne utrke Cetine Adventure održan je i 4. gradski izazov u kojem se natjecalo 60 sudionika. Uz pomoć karte i uputa sudionici su trebali pronaći zadane točke po gradu Sinju i obaviti zadane zabavne zadatke, a sve to u maksimalnom roku od 2 sata na atraktivnim turističkim lokacijama grada. U ženskoj konkurenciji pobjedila je Elena Perković-Paloš, drugo mjesto je osvojila Antonija Plavša, a treće Paula Mihaljević. U muškoj konkurenciji pobjedio je Božidar Milanović, drugi je bio Ante Bubić, a treći Tonči Bubić. U dječjoj kategoriji zlatnu medalju i pehar je dobila Matea Vukoreba. Srebrenu medalju je dobio Roko Višić, a brončanu Toni Križanac. Poštovani gledatelji, za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana.
Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović održala sastanak s predsjednikom vlade Tihomirom Oreškovićem te predsjednikom Hrvatskog sabora Željkom Reinerom. Na izvanrednim lokalnim izborima u Vrgorcu HDZ s partnerima dobio 6 vijećničkih mjesta, baš kao i nezavisna lista mladih. Ispitom iz biologije jutro započela državna matura. Pokrenuta humanitarna akcija Krug prijateljstva s ciljem prikupljanja sredstava potrebnih za nabavu medicinske opreme splitske neurokirurgije. I bilo je to sve u vijestima televizije Jadran za danas. Do sutra. Lijep pozdrav!